Pa evo ti Revko, on zna talijanski. Znaš talijanski? Znam, ne znam baš sve, ali znam ono osnovno, mogu se porazumjeti. A šta znaš? Pa, na primjer, znam ono čao. Čao? Čao. To ti znači doviđenja, dragi prijatelji, vidimo se uskoro. Kako parla? Čao, sve to znači. Ma ne baš od riječi do riječi, ali ono, to je slobodni prevod. Dobro, i šta još znaš? Pa zna, na primjer, vieni qui. Šta znači vieni qui? Dođi vamo. Vieni qui, dođi vamo. A kako se kaže, idi tamo? Evo. Dođeš tu i opet onda kažeš vieni qui. Kako parla, majko mila! Čestitam, Revko, dobio si posao. Idi tamo.